Hrvatska elektroprivreda kreće u realizaciju još jednog vrijednog projekta. U obnovu zagrebačke vrelovodne mreže uložit će se čak 700 milijuna kuna. Ugovor su korisniku projekta HEP Toplinarstvu uručili ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Nataša Tramišak i ravnatelj Središnje agencije za financiranje i ugovaranje programa i projekata EU-a Tomislav Petric. Predsjednik uprave HEP-a Frane Barbarić rekao je kako će se zamijeniti trećina od ukupno 200 km vrelovodne mreže. Sa ovime, kao što smo istaknuli, Hrvatska elektroprivreda, kao što sam rekao malo prije, nastavlja jednu fazu povlačenja sredstava iz Europske unije. Sad već možemo reći u gotovo ukupnom iznosu od milijardu kuna. Samim ovim činom, neovisno o financijskim pokazateljima, mi de facto za 100.000 kućanstava osiguravamo sigurnu, urednu i kontinuiranu opskrbu toplinskom energijom. Od 700 milijuna kuna koliko je projekt vrijedan, 421 milijun su bespovratna sredstva EU fondova. Ministrica Tramišak naglasila je kako je ovo jedan od strateških projekata u Hrvatskoj. Možemo reći da smo danas potpisali 14. strateški projekt Republike Hrvatske, ukupnih vrijednosti više od 16 milijardi kuna. Ono što je bitno za istaknuti da se projekti provode, u tijeku su do 2023. godine, a u pripremi smo i za novo programsko razdoblje 2021. do 2027. Nastavit ćemo razvijati ovakve projekte s ciljem postizanja što veće energetske učinkovitosti, ali naravno i sigurnosti opskrbe kako svom elektroenergetskom, tako i toplinskom, odnosno vrelovodnom infrastrukturom. Radovi revitalizacije će se provoditi izvan sezone grijanja od svibnja do rujna 2021., 2022. i 2023. godine. Sada se zamjenjuju novim predizoliranim cijevima, to je čelik omotan sa purpijenom i PHD omotačem, što će osigurati da te cijevi traju 20 i apsolutno više godina u odnosu na ove postojeće. Radit će se u 27 naselja, praktički gdje god smo u gradu Zagrebu prisutni. Možemo reći da ćemo u različitim periodima raditi gotovo u svakom naselju u gradu Zagrebu. Projekt će rezultirati smanjenjem toplinskih gubitaka u mreži za 28%, nadopunom pogonske vode za 47%, te smanjenjem broja hitnih intervencija na rekonstruiranim dionicama vrelovoda za čak 90%. Hrvatska elektroprivreda do sada je povukla oko milijardu kuna iz EU fondova, a osim ovog provodi još jedan veliki projekt u Zagrebu vrijedan 900 milijuna kuna, gradnju novog visokoučinkovitog bloka za proizvodnju električne i toplinske energije. To novo postrojenje trebalo bi biti spremno za rad do početka sezone grijanja 2022.